Što je poremećaj vizualne obrade? Ljudi su svakodnevno bombardirani informacijama na različite načine. Informacije nam dolaze vizualno kroz pisane riječi, slike i druge medije, kao i kroz slušna sredstva, kao što je izgovorena riječ. Ponekad tijelo ne može ispravno obraditi jednu ili više tih vrsta informacija. To može biti zbog poremećaja vizualne obrade poremećaja slušne obrade ili oboje. Postoje različite vrste poremećaja vizualne obrade i najčešće se prepoznaju u djetinstvu. Razlog tome je što se toliko informacija u školama daje vizualno, uključujući bilješke napisane na ploči, testove i učbenike. Simptomi ovog poremećaja variraju ovisno o specifičnoj vrsti poremećaja koje osoba ima. Ako djece se može manifestirati kao loše ili ometajuće ponašanje. Jedini način da budete sigurni da osoba pati od nekog oblika vizualnog poremećaja je posjetiti licenciranog liječnika. Jedna vrsta poremećaja vizualne obrade je nemogućnost prepoznavanja poznatih objekata. Osoba može samo vidjeti ili prepoznati dio predmeta, ili uopće ne prepoznati predmet. Za djecu to može značiti da se ne možete sjetiti broja koji ste naučili jednog dana i pokazati im sljedeće. Poremećaj vizualne prostorne obrade je kada osoba ne može razlikovati razmak između dva ili više objekata ili njihov međusobni odnos. Osobi s ovom vrstom poremećaja može biti teško razlikovati slova piku, na primjer, jer oboje zauzimaju isti prostor, ali su obrnuta također im je teško razlikovati nedostaje li dio ili cijeli predmet ili riječ. Na vratima možda nedostaje kvaka, ali osoba s ovim poremećajem možda neće primijetiti i pokušati otvoriti vrata kao da ima kvaku. Vizualni poremećaj obrade motora, koji može biti popraćen nekom od drugih varijanti, je nesposobnost osobe da se orijentira u prostoru oko objekata i da se njime upravlja. Takva osoba može biti označena kao nespretna ili kludzi jer je naletio na objekte koje nije prepoznao ili ih srušio. To može utjecati na sva područja života osobe i jedan je od najvećih sigurnosnih opasnosti za osobe s poremećajima vizualne obrade osoba s vizualnim poremećajem u obradi motora mogla bi, na primjer, staviti ruku na vrući plemenik štednjaka kada bi umjesto toga mislili da stavljaju ruku na pult. Kada radite s djecom koja imaju poremećaj vizualne obrade, u učionici se mogu poduzeti brojni koraci kako bi se prilagodili ovom invaliditetu u učenju mogu se koristiti velike tiskane knjige i mediji koji se koriste za blokiranje nepotrebnih vizualnih informacija papir s povišenim linijama može im pomoći u pisanju uklanjanja nepotrebnih informacija s radnih listova i brošura kao i mijenjanje stila podučavanja i instruktora tako da je više slušno utemeljeno također pomaže djetetu s tim poremećajem ako se sumnja na poremećaj vizualne obrade, najbolje je konzultirati se s liječnikom ili licenciranim liječnikom, koji onda može uputiti osobu stručnjaku za testiranje. Ovo stanje se smatra teškoćama u učenju, kao i oštećenjima osjetila, a smještaj u školi ili na poslu treba biti u skladu s tim. Rad sa stručnjakom obično je preporučeni tijek akcije.